Zbog poraza u operaciji Maslenica, srpski su pobunjenici tijekom 1993. pojačali topničke udare i diverzantske akcije na Ličkom bojištu. Nakon što su u napadu na Velebitu smrtno stradala 2, a ranjena 3 policajca, glavni stožer HV-a s Jankom Bobetkom na čelu zapovjedio je izvođenje ranije planirane jednodnevne akcije Džep 93 na području Medačkog džepa, koje obuhvaća mjesta Divoselo, Čitluk i dio Počitelja, te mnoge zaseoke. Ujutro 9. rujna, nakon topničke pripreme i proboja oklopništvom, pripadnici 9. gardijske brigade, specijalnih postrojba MUP-a i lokalnih domobranskih postrojba na svim smjerovima udara iznenadili su i nadvladali protivnika. Napredovanje u dubinu neprijateljskog područja bilo je munjevito, ali je do kraja dana zaustavljeno jer je cilj bio postignut. U borbama je poginulo 6, a ranjena su 53 pripadnika hrvatskih snaga, dok je suprotna strana brojila 52 poginula vojnika. Unatoč trodnevnim pokušajima, vojska pobunjenih Srba nije uspjela povratiti izgubljeno područje. Ipak, nakon postignutog sporazuma, hrvatske su se snage povukle, a nadzor je preuzeo kanadski bataljon UN-a. U tom je razdoblju zbog nedefinirane crte razdvajanja izbilo više incidenata, što je pak godinama nanosilo tešku štetu Hrvatskoj, posebno zato što su izvješća kanadskih časnika netočno predstavljala te incidente kao oružani sukob s hrvatskom vojskom. Također, snage UN-a činjenično su utvrdile uništavanje sela te ubojstva civila prilikom povlačenja hrvatske vojske. S vojnog aspekta operacija je bila od iznimne važnosti jer je donijela sigurnost gradu Gospiću i širem području. No politički je nanijela neželjene posljedice jer su određeni međunarodni krugovi teško optužili Hrvatsku za kršenje primirja, dok je srpska strana inzistirala na optužbi za etničko čišćenje, zločin nad više od 30 civila, unatoč tomu što istraga UN-a tako što nije dokazala. Ipak na zatvorsku kaznu zbog zapovjedne odgovornosti osuđen je general Mirko Norac, a hrvatsko pravosuđe još procesuira osumnjičenike za ratne zločine tijekom ove kontroverzne operacije.